Nalazimo se na obali Dunava u Iloku, na samoj šetnici gradskoj, gdje je smješten naš hotel. 96. smo počeli sa radom i evo ga, to je znači 6,5, sada već blizu 7 godina kako radimo. Obiteljski biznis? Obiteljski je biznis, suprug i ja smo vlasnici, djeca polako počinjem uključivati u posao. Kako su vam velika djeca? Sin je student, kćer je srednja škola. I u ovaj posao smo krenuli, evo ga, stvarno sasvim slučajno. Bila je prilika da se uključimo u ovaj posao, tako da smo prije nepunih 7 godina krenuli u to. Krenuli smo hotel sa 6 soba, sada ima 15. Proširili smo vanjski dio 3 terase. Plažu, malo nizvodno isto smo uzeli u koncesiju jedan dio obale, tako da smo napravili beach bar i plažu. Držimo preko ljeta i evo ga, jednu manju kongresnu dvoranu za jedno 30 osoba, koliko je i potrebno sukladno našem kapacitetu. Od prošle godine je u ponudi i naš brod Danubius se zove, koji je kapaciteta 50 osoba. On je trenutno na zimovanju u Osijeku. Inače, osim preko zime, vozi cijele godine. Odlično je uređen, lijepo se o njemu osjeća. Je. Pa evo ga, kao i sam restoran i hotel, htjeli smo ga urediti u jednom malo ugodnijem ambijentu, da se čovjek stvarno ugodno osjeća. Kad dođu vam gosti u te objekat, što im vi kažete da ne smiju otići iz Iloka, a da nisu vidjeli? A to je svakako naš stari grad. To je crkva Svetog Ivana Kapistrana sa samostanom, muzej koji je smješten u dvorcu Odeskalki i naravno podrume, stari podrumi i mali vinara koji su isto sada u ponudi sa svojim kušaonicama. Recite nam neke od njih, ne možemo sve nabrojiti, ali Ilički podrumi su i veliki brend. Ali ja bih svakako htjela, stvarno da smo mi Hrvatski festival hrane i vina i potičemo mlade vinare. Neke nam nabrojite koje bi preporučili da naši posjetitelji odu, kad dođu u vaš hotel, da odu u obične. Pa evo baš i od tih vina koje imamo u ponudi našoj, to je prije svega bili ste već vinarija Ivan Čobanković, zatim recimo PZ Trst, Buhač, vino Buhač, poljoprivredna zadruga Trst, to su dva mlada vinara. Faletar Bošnjak, zatim Dolić Kraljević, čija vina isto nudimo, vinarija Knezović, Stipetić, Čobanković, Zvonimir, zapravo Mirko, njegov otac, tako da imamo jako puno. Imate šta ponuditi? Ima.